Dobar dan. I dobrodošli u Mirelicu pričalicu. E, do, ponovno su s vama naše uh, Erin i uh, Nea. Uh, danas smo izabrali priču, opet se radi o nekoj... Bubamari. Maja, pa Ma je ova Bubamari? je nešto čula. Uvijek ona nešto čuje, jel da, tako? Da. A recite vi meni... Pa, Jer je uvijek svuda. Da. Bravo, ne, a kako... a stalno šuti. <laughs> stalno šuti, ali je suđe ima, je tako? Stalno šuti, jer ne želi da je čuju. Ne želi, ali ona uvijek pomogne, je tako, kaj okay, je kritično, je tako? A recite vi, meni, imali smo, ti, Erin je bila sa mnom kad smo čitali Bubamoru na selu, je tako? Da. Bila je na... Na parmi na farmi, onda je ono što smo neki dan sve tri čitale, gdje je ono bilo? Bila je na plaži. Na plaži, tako je. A sada? U dvorcu. U dvorcu. Nije u dvorcu. Sad je na odmoru. Ali u pravu si ti, kako ono, sve će imati posla u ovom... Kraljev se kipsi. Bravo, Bravo, cure. Dobro, znači znamo da ima kraljevskih pasa, znamo da ima tu još puno životinja. Pa smo mi onako malo prije bili, evo znači ovo je što je Bubamara čula na odmoru. Naravno svi vi koji pratite avanture Bubamare znate da ona je bila i na farmi, da je bila i na da kako se ono reče, na kupanju, na plaži, bile i na odmoru. Imamo stvarno razno raznih verzija bubamare i svaka je od tih naravno i zanimljiva na svoj način. I zabavna. Tako je, i zabavna. I uzborila kako? I uzbudljiva. Bravo, i uzbudljiva. Kako to ne, a lijepo, sve nekako ukomponira. Bravo. A recite vi meni, cure moje, prije nego što eh, krenemo s pričom, baš sam zločesta, nisam vas pitala ni kako ste. Ja super. sam fantastična. Ajme, bravo. Znači, ti si moja Erin. Fantastično, su... I gdje ste bile sve danas? Jeste li vi na odmoru? Da. Što ste mi radile? sa druženjem. Aha. A pa prvo smo bile skupa u vrtiću, pa skupa u kinu, pa skupa prije mjerelice na druženju i onda skupa na mjerelice pričali. I zaboravila si da smo bili u Alfi za vrtiću. Da. A i u autu. Vozile su se i u autu. To je bitno na pomenu. Bravo, cure. Zajedno. su se da. danas družile, odmarale, ali i Bubamara se odmarala. Recite mi, jel' znate koje su ovo sve životinje? Imamo ih jako puno na naslovnoj stranici. Slona i majmun. Tigar. Krokodil. Majmun. Lav. Hijena. Bubamara. Deva, Deva. majmun. Bravo. I još jedna bubamara pa više mala. Mala bubamara, evo je ođe. Super. Evo sad kad smo nekako sve prešli u vezi bubamare, hoćemo li mi poslušati da vidimo što je to čula na odmoru? Da. Ajde, idemo. I samo da znate, ima tu i kraljevskih pasa. E, eh, kaže ovako jednog lijepog ljetnog dana naša guba Mara na godišnji odmor pošla malo da odmara. Da promjeni okolinu, odleti do grada, nagledati se dučana i velebnih zgrada. Vidjela je parkove i šume, palaču divnu kao san, pa u Zološkome vrtu htjedne okončati dan. Krokodilu zubiš kljocnu, lav divlje zariče, Tigar režat stane, majmunizaciji zaciće. Tu tu, tu, tu tu surlom slon zapjeva. Pih, prezrivo otpuhne, jedno grba deva. Kolibrić zabruji, nasmije se hijena. Evo je hijena. Jes, bravo. Ispred male mm -hmm. Kaže, ali bubamara samo šuti kao zalivena. No bubamara budno motri i pažljivo sluša. Mm -hmm vidjela je dvojicu znanih budalaša. Bili su to kršni krešo i... Šaša, li šaša Bravo. Čula ih je kako cere se opako, majmunčića Miku otećemo lako. Skrivaćemo se u grmlju dok ne odu svi na paviljonu s majmunima bravu obiti. Miki ćemo dati voća da se s njime časti, tako ga potkupiti da za nas počne krasti. Palača je jako blizu ima i to u vidu. Majmun Mika lako će se popeti po zidu. Doznaće brzo gdje kraljica spava. Prikrasti joj se na prstima ko lopuža prava. Maznut će joj krunu z glave pa se spustit ni s fasadu. Nas dvojica postaćemo najbogatiji u gradu. Zamisli plana. Brže bolje je bubamara na riječima škrta vijest prenese zvjerčicama iz, zvalo, škog vrta. Bravo. Krokodilu zubiš, kljocnu majmuni će. tigar režat stane, lav divlje zariće. Tu -tu -tu -tu. Surlom slon zapjeva, Grr, ljutito zagunđa jednog rvadeva. Hijena zaplače, zabruji kolibrić, pa zvjerčica svaka vikne, ne, to neće ići. Sve dok živim dopustit neću da nam Miku majmunčića strpaju u vreću. Ali našoj buba Mari zamisao jedna sine, prišapne je majmunčiću pa se vine u visine. Ne gubeći vrijeme sleti u kraljičin stan pa s dva njena korgija podijeli svoj plan. Vilovi holi, hrabri vjerni psići, čudom su se čudili bubamarinoj priči. No oba se psića slože kao jedan da je bubamarin plan zbilja hvale vrijedan. U gluho doba noći dva podla pljačkaša, kršni krešo i šašavi saša provjere da nema nikog na vidiku, pa obivši bravu otmu majnođiča liku. Ano su oni bili sa otvorenim očima. sam im tu oči. Aha, Bravo tako i svi ih promatraju. Kaže, odnesu ga pred palaču i vreću mu daju, potom se u grmlje skriju da ga pričekaju. Motreći ga dok se penje u kraljičin stan, Saša šapne, drž se čvrsto, budi oprezan. Dva bandita pohlepno su protrljala ruke, kad je Mika u palaču ušao bez muke. Holi i Vilov dva psića srca lavlja, ležala su budna kraljici kraj uzglavlja. Čim su ugledali majmunčića Miku, šapnu, dođi s nama, ne tiše paniku. Da kraljicu ne probudi, u potpunoj tišini dovedu ga do kostiju u velikoj škrini. Pomogli su Miki kosti strpati u vreću i mahali pritom repom, ne krijući sreću. Kada lopuže vreću zgrabe, od veselja poskoče u zrak pusti sladlje, reče Krešo, prvo bježimo u mrak. Vreću odvukli su park, ne pustivši ni glasa. Vladao je muk, jedino se čuo dalek klave špasa. Pronašli su klupu i na nju su sjeli. Daj da vidimo tu krunu, to je ono što smo htjeli. I jedva čekam, reče Saša s pohlepom u glasu. Otvoriše vreću, ali u tom času... Kad u vreći ugledaju kosti, trebali ste čuti kako su samo gunđali razočarani i ljuti. U trenu tom pas neki pred njima krene, Saša ga potjera, marš odavde ti pohlepno štene. Za njim još se jedno pseto pojavi iz tmine, a ubrzo pristignu i drugi svake boje i pasmine. Ovčari labradori, jazavčari, terijeri, mješonci, ptičari, crni, bijeli, sivi, žuti, narančasti, svaki pas u gradu, došao je da se časti. Zubima grabili su kosti, krckali, žvakali, grizli, grebli, glodali i po njima skakali. Potom lopuže opkole brzo sa svih strana, režeći upitaju ih gdje je druga hrana. Sad krešo i Saša prestravljeno bježe, dok za njima gladni psi jure laju Al Mika i Buba nisu ih više pratili, nego su se s mjesta u zološki vrt vratili. Majmuni plešu, krokodila radosno se smije, lavi tigar sretno skaču više nego prije. Slon zatrubi, tjur, surlom devu gura, deva jednogrba grba kliče, hura, hura, hura. Kolibrić bruji, hihoće se hijena, ali buba šuti kao zaljivena. Bravo! Čiča mića, gotova priča. E, reci ti meni, Jerin, koja ti je najdraža od tri buba što smo zajedno čitale? ona kad su krali kuske zlatne jaja. Ono kad su na formi bili, da. jel' tako? Kad su se sve domaće životinje udružile da pomognu. Jel' da, da smo onda nešto bili oponašali životinje, jel' tako? Kako se da. glasaju. Sašta nešto je bilo da. dobro. I meni je ta jako dragan. Možda i zato što smo se prvi put susrela s Kubamarom pa je onako bila dosta zanimljiva i smiješna priča gdje smo i čitali i oponašali kako se glasaju domaće životinje. A reci mi ti, danas ja s tobom smo čitali Bubamaru na kupanju, na plaži i na odmoru. Koja je tebi draža od te dvije? Ove dvije su mi isto odlične. Jel' tako? Baš su fora da. ove s Bubamarom daj, priče. Da i da i zabavne. Bravo. baš uzburljive. Baš mi je drago. A recite vi meni što se ono dogodilo ovdje? Što su ono njih dvojica, ono njih dvojica htjela napraviti? Ukrasti kraječinu kronu. Aha, ukrasti kraljičinu krunu. A je li lijepo krasti? Ne. Ne. To se ne smije raditi, je li tako? Da. nije ni pristojno. Tako je, nije pristojno, nije lijepo i ne smijemo krasti ono što nije naše. ne lagati. Bravo, ni lagati. I to nije nekim ljudima lijepo Kome me ukrademo. Tako je, zamisli kako se osjeća onaj čovjek koji mu je nešto ukradeno. Da. Pa makar bila to i žvaka, jel tako? Da, to bi mogli lopove raditi. Eh, to lopave radi, Tako način. je, lopovi kradu drugima stvari. Bez. Ako da, zato se neš... zavu lopovi jer kradu. Tako je, ali ne. A, je li tako ako ti nešto hoćeš, nešto ti je zanimljivo, treba pitati tu osobu, da. a ne joj ukrasti. Tako da. je, bravo. Ali lijepo si ti rekla, ne smijemo ni lagati. Tako je. Krađa, krasti i lagati, to su baš dvije ružne osobine. Je li tako? Da, da. Je li vi kradete? Ne. Lažete? Ne. Bravo, curema, vi ste meni super. A recite mi prije nego što Završimo pričalicu. Znači, rekli smo njih dvojica su išla ukras kronu. Ali što se ono dogodilo? Nisu je ukrali. Koji učiš ukrast onu kronu? Majmunčić. Tako je. A stavili smo kosti u mjesto. A komu je Erin stavio kosti? Psići e, i sam meni dvoje... pitala. Psići i majmun. E, Psići i majmun. Tako je. A čiji su ono psići? Od kraljice. Tako je. Ali znate možda koja je ovo država? Engleska. Engles. London. Ovo je London. Tamo imamo kraljicu na ono njenu prelijepu palaču. Dobro. I što se ono dogodilo uh, kad su došli na livadu? Puno pasa su. Do... Puno pasa. A š, zašto su ti psi doletili? Jer da, ja si vole glađati Kost. kosti. Bravo, tako jesti je. Meso. U njom, njom. Volite li vi jesti meso? Da. Njom, njam, treba papa meso. Ja volim jesti rasti. kardan blu. O, njam, njom, volim i ja. I pahano meso. Nemoj mi se ohrani, umrijet o Ali bravo, trebate papati da raz, da izrastete u velike, lijepe, zdrave djevojčice. Ali što smo da. mi zaključili na kraju Mirelice Pričalice? to jest, na kraju priče o bubamari i krađi, ne smijemo... Krasti. I, I lagati. Tako je. Eto, draga djeco, nadam se da se i vama svidjela priča, ali da ste i vi naučili da se ne treba ponašati kao e, kako ono, šašavi saša i kršni krešo. I krešo. kršni krešo. Nemojte krasti. Ako vam je nešto zanimljivo da vam ima neki prijatelj, prijateljica, Samo pita... pitajte. Tako je, pitajte. I naravno, nemojte lagati nikad ni krast. nikome. Ni krast, ni lagat. Hvala što ste nas gledali. Budite opet sutra s nama. Vidimo se sutra. Bok. Bok.